Želim da se zahvalim predsjedniku za velikodušnost u svijetu u kome smo mislili da je to već pomalo izgubljeno na donaciju od 30.000 vakcina u uslovima kada i njegova država je izložena pandemiji jednako kao i mi. Solidarnost koja se ovim pokazuje svakako ima veliki značaj za naše ljude. Pomoći Bosni i Hercegovini, koja je osakaćena činjenicom da nije uspjela da kroz globalne i kolektivne sisteme nabavke vakcina obezbedi vakcine za svoje stanovništvo. Sada znamo da imamo, pored tih problema, imamo i prijatelje i Turska je, pored Srbije i Slovenije, najveći donator vakcina za Bosnu i Hercegovinu. Danas želim da iznesem jednu svoju posebnu ovdje impresiju. Kao čovjek koga ponegdje, a možda i ovdje, prate neke vrste kontroverze. Ja želim da kažem, da iskažem svoje poštovanje predsjedniku Erdoganu kao velikom predsjedniku, velikom lideru i vođi svog naroda, koji je na pravi način odmjerio politiku prema ne samo Bosni i Hercegovini, nego i Zapadnom Balkanu, doprinijevši vidljivo stabilizaciji i potrebi uspostavljanja stabilnog mira na prostoru Zapadnog Balkana. Njegova briga o svemu i svima u Bosni i Hercegovini je najbolji primjer na koji način bi trebalo možda i mi da se ponašamo. I da se krećemo ka tome da izgradimo tolerantno i prihvatljivo društvo. Da niko nikome ne smeta, a da svakome hoće da pomogne. I da se na taj način krećemo i ono što sam ja danas vidio ovdje i želim to ovdje javno da podijelim s vama, jeste upravo taj pristup predsjednika Erdogana. Otići ću odavde sa dubokim uvjerenjem da prijateljstvo prema svim narodima, pa i mom srpskom narodu, predsjednika Erdogana je veliko i da je ono usmjereno ka podršci svih jednako u Bosni i Hercegovini. Želim predsjedniku Erdoganu da se zahvalim i poželim dobro zdravlje. Da još dugo vodi svoj narod i svoju državu, jer je to sigurna garancija da će na ovaj način Turska zadržati stabilnost. Mi smo bili, i ja lično i svi članovi predsjedništva, na strani predsjednika Erdogana, demokratije i same Turske, i onda kada su teroristička organizacija pokušala da promijeni odnos snaga ovdje. Bili smo jednako odlučno i onda kada je predsjednik Erdogan poslao pomoć kada je Bosna i Hercegovina zahvatila ogromne poplave i ljudi koji su došli iz Turske jednako su se nalazili i u Republici Srpskoj i u Federaciji Bosne i Hercegovine, pomagali svakome koji je bio ugrožen, a to je bio teški dan i za sve ljude u Bosni i Hercegovini. Ovdje sam uvjeren da imamo velike prijatelje i ono što ću reći, najčešće mi idemo po sastancima, pogotovo u Zapadnoj Evropi, sa mnom ispostavljaju zahtjeve. I te zahtjeve uvijek oslovljavaju inače. Ovdje smo došli i odavde idemo sa samo riječima podrške. Ako je zahtjev, to je da sarađujemo. A ja ću učiniti sve da sarađujemo na ovim projektima o kojima smo danas razgovarali. Hvala vam, predsjedniče.